Božidar Prosenjak, priča o tenisicama. Ja ne želim nikakvu stegu, pa ni onu Božjega zakona. Ja želim biti sasvim slobodan, izjavi neki mladić starcu u lice. A zašto onda nosiš tenisice? Upita ga starac. Tenisice? Zbuni se mladić. Zar tvoja noga ne bi bila puno slobodnija da je sasvim bosa? Nastavi starac. I vidiš, civilizirani ljudi cijeloga svijeta hodaju obuveni, a bosonogi su samo divljaci koji ne znaju za obuću. A bosonog čovjek mora paziti da ne izreže svoje tabane, da se ne ubode, opeče, uprlja. On zna da, dok je obuven, korača zapravo mnogo slobodnije. A tako je i s Božjim zakonom. Čovjek se samo u početku osjeća sputan jer je to normalan osjećaj kod svake promjene, ali kad jednom uvidi sve njegove blagodati, osjeća se bolje, sigurnije i slobodnije. Zato Božji zakon odbacuju samo oni koji ga ne poznaju. A ti, sinko, još misliš da će biti bolje, bude li tvoj duh gol i bos?